dobro večer evo danas ću govoriti o tome što je argument ali nemojte otići ovo je ključna tema za sve one koji žele razvijati kritički um dakle da bi uopće mogli shvatiti vrijeme u kojem živimo i zašto se događaju stvari koje se događaju onda morate znati ove stvari morate jednostavno saživjeti sa ovim definicijama evo. pa evo da krenem dakle argument je pokušaj da uvjerite drugu stranu u istinitost odnosno vrijednost vaše pozicije dakle šta god to bilo i to koristeći razum, odnosno nekakav strukturirani misloni proces, logiku, dokaze, mjerenja, znanstvenu metodologiju, podatke itd. Itd. i tako dalje, tako dalje. I argument je u suštini ispravan put dolaska do istine i do ispravnog vrijednosnog suda, dakle moralnog suda je u suštini. I ja sam radio video o logičnim pogreškama imate ih 20 i tamo sam rekao u jednom videu nultom da je logička pogreška neispravan put dolaska do zaključka. I ono što danas sve više vidimo oko nas je da ljudi koji su na pozicijama utjecaja u društvu i moći donošenja odluka Zapravo rade školske primjere logičkih pogrešaka, ali ne su se nikakve posljedice za to, zato što, kao prvo, većina ljudi ni ne mari za takve stvari jer ni sami ne prepoznaju što je logička pogreška, pa onda kak će to i uzeti kao bitno. Dakle, postoje načelno dvije vrste argumenata i ja ću za ovaj video koristiti ovu knjigu. Dakle, radi se o knjizi The Art of the Argument, Stefan Molinu, kog zanima nek pogleda o čem se radi. Dakle, tu su argumenti koji vode prema istini i argumenti, vrijednostni argumenti, ja tako reći, dakle, koji vode prema nekom vrijednostnom sudu. I argumenti koji vode prema istini za cilj imaju da se dvije strane koje se, ajmo reći, raspravljaju, iako raspravljanje veze uči nekako negativno, ali koje žele zapravo doći do istine o stvarnosti koja nas okružuje, da se mogu putem takve argumentacije zaista naći pod istim krovom te istine o stvarnosti u kojoj živimo. Što je jako važno, dakle, ako radimo most, na primjer, onda se moramo složiti oko toga kako taj most treba napraviti, da bi on mogao nositi teret koji treba nositi ili hrpa drugih stvari koje su puno važnije od mosta. Isto tako i vrijednosni argumenti, to je druga vrsta, oni za cilj imaju poboljšati naše svačanje pa morala u suštini i moralnih standarda po kojima se mi vodimo, kažimo, u nekom društvu, ima tu još i estetike tako da se složimo zašto je nešto lijepo ili nije lijepo ali to je zapravo nebitno u kontekstu u kojem mi živimo danas dakle moralni standardi su ono što je tu bitno i možemo ovako reći dakle argumenti istine će nam reći tko je koga ubio dok vrijednosni argumenti će nam reći da je ubojstvo pogrešno a da se malo a, asociramo ovo sa današnjom situacijom dakle argumenti istine će nam reći tko je koga pod prijetnjom smrću pelcovao a vrijednostni argument će nam reći da je silovanje i prijetnja smrću pojedincima i njihovim obiteljima pogrešno. I ovo što ljudi otpuštaju i tako dalje. Dakle, to je moralno pogrešno. E sad, ono što je bitno zapamtiti. Dakle, je, ako se možete urezati u pamćenje, jer ovo je povijest pokazala više puta, ali evo, opet ćemo morati to naučiti na teži način. Ne da Bože, ali evo, idemo prema tome. Dakle, zapamtite da za ovakve slučajeve nema opravdanja tipa oni nisu poštivali pravila koja sam ja donio, je zakone? Jer tom logikom bilo koja žrtva silovanja je sama sebi kriva što nije slušala šta silovatelj kaže. Ja sad će neko reći, pa da, silovatelj to nije propisao zakon. Pa nije ni važno. Dakle, on ima pištolj. I zakon je mišljenje s pištoljem. Dakle, kad ja kao, ne znam, premijer ili god već može kralj, recimo autokrat u nekoj državi, donesem zakon, to je zakon. Dakle, to nije moje mišljenje. To je sad upisano u papiru i tako dalje. Jer jeste se ikad pitali šta je to zakon? pa vjerojatno niste, možda sad kad malo razmislite, pa da, šta je zakon? Pa da, to je nešto napisano na papiru. Pa to mogu i, može silovatelj napisati na papiru. Ali e, to je sad cijepidlačenje ići u detalji koji su nebitni. Dakle, tu je stvar principa i stvar se treba rješavati principilno. Dakle, ili je moralno nekog silovat ili nije. Nebitno je li to zakonski utemeljeno ili nije utemeljeno. Dakle, da li bi bilo moralno da silujemo samo žene koje su starije od 16 godina? Zakonski propišemo, ha, ja mislim da će biti članova u ovom društvu koji bi bili sretni s tim, jel? zato što imaju sad pristup ono, ženama bez truda, a ovi koji su mlađi nesileno. E sad vidite kako to zvuči grubo i gnjusno i tako dalje. ali tako trebate razmišljati, dakle, to je principijalna stvar. Dakle, ako je silovanje moralno, onda zašto to ne bi radili? Ako je nemoralno, onda se to ne smije raditi. Evo, u suštini, nadam se da je to jasno. Jel? I ono što isto tako možemo reći, dakle, argument istine je sud argument vrijednosti je zakon. Dakle, argument istine će nama reći, odnosno mi ćemo putem argumenta istine objasniti nekome kako je neko nekog na silu pelcao i ovaj je zbog toga oštećeni ili ne znam šta, ubio se ili ubio nekog drugog i tako dalje. Dakle, to ćemo možda dokazati mjerenjem snimkama i tako sve što je dokumentirano. A vrijednostni argument je zakon po kojemu ćemo suditi tu osobu. Dakle, to je nemoralno i ti ćeš odgovarati za to. I to je u suštini, ne bi vjerovali, isti princip. Dakle, što sam ja sad rekao, to je bio princip norbeškog procesa. Dakle, bez obzira što ovi nisu, što su po zakonu mogli to raditi, na kraju to nije bilo moralno i to nije prihvaćeno. Na stranu sa što puno njih nije osuđeno jer zakoni u to vrijeme su kao omogućavali da se to radi, ali to je druga priča. Dakle, to je princip. I ako društvo razvijamo na temelju principa, onda to društvo će biti prosperitetno. Bez obzira na žrtve koje će se dogoditi, višom silom, da tako kažem. Ali ako mi sami počnemo biti viša sila, pa onda se ja prozovem viša sila, pa ja počnem dijeliti pravdu. Ili Pero, ili Đuro, ili Nikola, ili Nebojša, ne da Bože. Znači, to onda nije dobro. Ukratko, dakle, ono što je isto tako bitno, što je to društvo? Ne znam jeste razmišljali što je društvo. Društvo je mozaik bezbroj dobrovoljnih interakcija i odnosa pojedinaca u nekom geografskom području. To tako reći. Dakle, evo, to je štura definicija, ali držimo se tog za sad. Ali kad su ljudi prisiljeni da žive unutar istog geografskog područja, dakle u blizini jednih drugih, a ne prihvaćaju, da tako kažem, istu paradigmu i moralne standarde, onda to nije društvo. To ne možemo zvati društvom. To su ljudi koji se ne trpe, imaju animozitet, gledaju se preko nišana. Dakle, to nije društvo. Dakle, to, to morate prihvatiti da je tako. Jel? To, jer tom logikom mi bi mogli nazvati recimo životinju u zošknom vrtu da su oni prirodni ekosustav. A jasno je da nije. Oni su nasilno stavljeni u tu zatvorene prostorije. Žive zajedno i morski tuljani sa vukom i sa medjerom i sa risom i sa ne znam koalom. Kakav je to prirodni ekosustav? Dakle, to samo budala može zaključiti. Dakle, to je ista logika. Ili da zatvorenike u zatvorima kažemo pa oni su evo lijepo prosperitetno društvo, oni su cimeri, partneri, vidite kako oni imaju sve uređeni metu kuhinjume. To nije društvo. Dakle, razumijete, to su ljudi koji su zatvoreni tamo na silu protiv svoje volje i to ne može biti društvo. Oni će biti nekakva kako bi rekao, masa koja se ponaša na temelju inputa izvana sa strane, iznutra, jel, jedni drugi ubit će se, silovat će se i tako dalje. I evo, tako društvo imamo u zatvoru, Ali to nije društvo. Dakle, društvo vežu nekakve norme ponašanja. Dobro, dakle, to je društvo. I kao društvo, ako hoćemo biti prosperitetni, mi možemo prihvatiti argumente, dakle, ove argumente istine, argumente vrijednosti, i imati civilizaciju ili ih u potpunosti odbaciti i onda imati pakao u kojem ćemo svi nastrada, da tako kažem. I nema treće. Dakle, ili ćemo koristiti argumentaciju u našim razgovorima, raspravama, pokušaj dolaska do istine i tako dalje. Ako prepoznamo da je nešto viša sila, onda ne možemo se stavljati u poziciju sveznama i nekog gospodara svemira, Boga, pa ćemo mi donositi sud šta treba, šta ne treba. I što je najgore, takvi koji to rade pogreše deset puta za redom i ne mijenjaju svoj stav. Oni dalje misle da su gospodari svemira što znači da je već zapravo ludilo zahvatilo. To više nema veze ni sa zapravo s ničim drugim. Čisto ludilo. I za kraj jedno razmišljanje koje pa ja bih rekao nekima će biti možda najvažnije koje su ikad napravili. Možda malo ovako pretinicu izjava, ali ja ću reći, meni je bilo jedno od najvažnijih trenutaka razmišljanja koje sam ja napravio. Pa evo, probat ću, evo, vama ću dati na, na volju da vi to napravite. Dakle, posvetite, uzmite papir olovku slobodno, uzmite si par sati, trači vam vremena za ovo može otkriti koste ste zapravo nakon ovoga, ali ako ništa drugo, vaš um, ali i mozak će se sigurno promijeniti nakon ovoga. Dakle, dva slučaja su. Slučaj A kaže ovako. Imate dvije skupine ljudi. Recimo skupine po deset ljudi. I to je jedino što znate o tim ljudima. Ništa drugo. I sad s neba pada kiša meteora koja očito nije pod vašom direktnom kontrolom. I vi imate mogućnost zaštititi samo jednu skupinu. I sad vi doneste sud, odnosno odluku, koju skupinu ćete zaštititi. Ali ono što je najvažnije je zapravo zašto ste donijeli tu odluku. Dakle, koji je to misalni proces, koji su argumenti i tako dalje da ste vi donijeli baš tu odluku. Dobro. Slučaj B. Isto imate dvije skupine ljudi, recimo deset ljudi, ali ovaj puta znate sve što se može znati o tim ljudima. Sve što gotovo padne na pamet, sve možete znati o tim ljudima. I opet imate kišu meteora neba i možete zaštititi samo jednu skupinu koju ćete skupinu zaštititi i zašto. Što je najvažnije, zašto ste donijeli tu odluku. Koji su vaši argumenti da ste donijeli baš tu odluku.